Bok, ja sam Anamaria Govorčinović i već sam kajak na mirnim vodama. Kajakom sam se počela baviti sa svojih 6,5 godina na predivnoj rijeci Uni u Hrvatskoj Kostajnici. To je jedan predivan sport koji bi svakako preporučila svima da probaju. Trenutno sam članica kluba kajakajno klub Matija Ljubek u Zagrebu. Ovo će biti prvi moj nastup na Olimpijskim igrama i jako se radujem svom nastupu. Ovo je iznimno težak sport koji zahtjeva jako puno odricanja i posvećenosti vremena. Danas smo na Jarunu i danas ću vam pokazati kako izgleda jedan od mojih treninga. Na Olimpijskim igrama veslat ću u disciplinama na 500 i 200 metara, što su ujedno i olimpijske discipline za žene. Moji treninzi se ne sastoje samo od veslanja kajaka. Dakle, uz kajak također radimo dosta teretane, dakle vježbi na suhom. Dosta trčimo preko zime, dosta plivamo i također veslamo ergometar, što je sprava na suhom koja simulira veslanje. Svi moji uspjesi ne bi bili uspjesi da nemam kvalitetnog trenera u sebe, a to je Aleksandar Knežević.